Agroistra, poljoprivredni magazin. Poštovani gledatelji, gledate poljoprivredni magazin Agroistra. Evo što smo danas pripremili za vas. U Vodnjanu su istarskim maslinarima podijeljene prve markice zaštićene oznake izvornosti. Ovog momenta smo dobili priliku da iz mase ulja kojeg imamo na tržištu izdvojimo naše istarsko ulje. To je jedan dobar moment, time ćemo se izolirati od tog ostatka ulja i pokazati našu kvalitetu. Bili smo u zavičaju maslina u Krasici. Ja očekujem oko 30 kila na ovoj maloj buzi. To je ove godine rekord i daj Bože da imamo svake godine takav rod. Provjerili smo novu tehnologiju u podrumu obitelji Arman. To je pjenušac Perla Bianca koji je napravljen od 100% sorte Malvazije. I time smo pristupili malo drugačijom metodom od dosadašnje metode u Istri, proizvodnje pjenušca, gdje svi proizvode klasičnu metodu fermentacije u boci, odnosno šampenu, a mi smo pokrenuli proizvodnju u šarmat tankovima. Pulski Tehnomont jedan je od 5 odobrenih brodogradilišta rezališta za uništavanje plovila u okviru mjere trajna obustava ribolovne aktivnosti. Ta mjera trajnog uništavanja dijela ribarske flote je počela na način da smo morali kao brodogradilište biti certificirani od Hrvatskog registra brodova za takav način posla. Agencija za plaćanja u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju objavila je natječaj za provedbu podmjere 6.1. Potpore za pokretanje poslovanja mladim poljoprivrednicima. Prijaviti se mogu nositelji poljoprivrednog gospodarstva stariji od 18 i mlađi od 40 godina, te su prvi put na poljoprivrednom gospodarstvu postavljeni kao nositelji, ali ne duže od 18 mjeseci prije podnošenja zahtjeva. Potpora se dodjeljuje u obliku bespovratnih financijskih sredstava za provođenje aktivnosti navedenih u poslovnom planu, a visina potpore iznosi 50.000 eura po korisniku. Zahtjevi za potporu mogu se početi popunjavati i podnositi u Agronetu od 5. listopada do 26. prosinca 2015. godine. Proces zaštite istarskog ekstra djevičanskog maslinovog ulja počeo je prije 5 godina. Istarski maslinari došli su na svoje i u Vodnjanu primili markice zaštićene oznake izvornosti. U Vodnjanskom centru za razvoj maslinarstva Istarske županije 20 maslinara primilo je certifikate i prve zaštićene oznake izvornosti Istarsko ekstra djevičansko maslinovo ulje. Pa gledajte, cilj ovoga je bio da zaštitimo ovu kvalitetu koju imamo tu u Istri, da se ne može po to naše ime. Konačno od danas mi možemo to naše ulje zvati Istarsko ekstra djevičansko maslinovo ulje. Do sada mi to nismo mogli zvati. Mi smo ga mogli zvati ekstra djevičansko, ali ne istarsko. Znači, tu posebnost Istre želimo zaštititi kroz tu markicu, samim time da proizvođači si očuvaju tu svoj brend i svoj proizvod i u konačnici cijenu. Znači, želimo potrošaču jasno znati do znanja kad je kupio tu bocu da je to stvarno taj proizvod. Ovo je nulta markica, kao što je rečeno. Pravo korištenje su dobili oni maslinari koji su prošli, znači, certifikacijski put, znači certifikacijska kuća Biotehnikom je provela certifikaciju, to znači nadzor njihove proizvodnje i oni koji su dovoljili uvjetima, propisima koje smo mi uveli u taj proces, oni su dobili tu markicu. To će se sad nastaviti za berbu 2015. Moram napomenuti da je to berba 2014. ali da smo tu nultu seriju željeli staviti na tržište ove godine da dokažemo da je taj proizvod egzistira na tržištu. Pošto smo podnijeli zahtjev za zaštitu izvornosti na nivou Europske unije, onda je logično bilo da i taj proizvod bude na tržištu. Ovog momenta smo dobili priliku da iz mase ulja kojeg imamo na tržištu izdvojimo naše istarsko ulje. To je jedan dobar moment, time ćemo se izolirati od tog ostatka ulja i pokazati našu kvalitetu. Istarsko ekstra djevičansko maslinovo ulje, zaštićeno prijelaznom nacionalnom zaštitom, zaštićenom oznakom izvornosti, ima jednaku pravnu zaštitu kao i proizvodi zaštićeni na razini Europske unije, ali je važeća samo na teritoriju Republike Hrvatske. Sljedeći korak je podnošenje zahtjeva za registraciju na razini Europske unije. Da to radimo iz više razloga. Radimo da bi na neki način dodatno ne samo zaštitili taj proizvod, nego ga učinili prepoznatljivim
na sad unutarnjem tržištu od 500 milijuna ljudi po specifičnim karakteristikama kvalitete koje ima. S druge strane smanjujemo mogućnost zlouporabe toga naziva od nekih drugih proizvođača sa nekim drugim sirovinama. Dižemo mu vrijednost, odnosno dajemo dodanu vrijednost da bi zapravo vi proizvođači mogli ga bolje tržiti, a činimo i onu četvrtu važnu stvar, a to je prepoznatljivost regije i države odakle dolazi. Kada govorimo o maslinovom ulju, želim posebno istaknuti dvije stvari. Jedno je, a to je da sam ponudio deklaraciju o maslinovom ulju u Europi, zato što imamo, nažalost, situaciju da imamo previše ekstra djevičanskog maslinovog ulja u Europi koje je prosječno, koje je ekstra djevičansko, ali nije top kvalitete i nama treba premium kvaliteta, treba nam vrhunska kvaliteta, a naši proizvođači, svih ovih 20 ovdje danas, oni automatski postaju i vrhunski proizvođači maslinovog ulja u Europi. A druga tema je Istra kao bioregija. Istra mora ići u tom pravcu. Istra može postati prva europska bioregija i ako naši proizvođači poljoprivrednih proizvoda, ne samo maslinovog ulja i vina, nego i drugi proizvođači prihvate logiku proizvodnje kroz bio proizvodnju, mi možemo postati prva europska bioregija. A to bi onda značilo jednu vrhunsku konkurentnost našeg poljoprivrednog proizvoda. Zaštićena oznaka izvornosti donosi mogućnost povlačenja sredstava za promociju proizvoda iz europskih fondova, čime će se omogućiti ulaganje u povećanje poljoprivredne proizvodnje. Ja se nadam da ćemo nastaviti dalje sa drugim proizvodima, jer imamo u završnoj fazi izrađenu specifikaciju za zaštitu istarske kobasice. Sad ćemo, čim dobijemo rješenje za istarski pršut, krenuti sa zaštitom istarske kobasice, sa zaštitom istarske potarbušine, u narodu neko je zove i panceta, zarebnjaka, zarebrnika, žlomporta, ombola, već kako ga koje područje zove, i kosnice koja je tipični autohtoni proizvod izvučen iz arhive receptura koje se tradicionalno proizvodio u unutrašnjem dijelu Istarskog poluotoka. U završnoj fazi nam je i specifikacija za zaštitu mesa istarskog goveda. Nadam se da ćemo do kraja godine uspjeti specifikaciju završiti i dati u proceduru njegove zaštite na nacionalnoj razini, što znači da smo mi veliki dio proizvođača raznih tipičnih autohtonih istarskih proizvoda već organizirali, pripremili i pokrenuli proceduru izrade specifikacija. Valja još spomenuti jedan proizvod, a to je istarski ovčji sir. Također se nadam da ćemo s tim završiti do kraja godine proceduru usaglašavanja i predati ga u ministarstvo na zaštitu. Posjetili smo Krasicu, malo mjesto kraj Buja, kraj koji je poznat po izuzetno kvalitetnom ekstra djevičanskom maslinovom ulju. Krasici tepaju zavičaj maslina i zaista je tako. Novi stari nasad je različitog sortimenta, 2 uljare, proljetna fešta ulja, tradicionalni oleum olivarum i nekoliko lijepo uređenih kušaonica maslinovih ulja. Počela je i berba pa i prerada. Tu je jedna mala particela od 2 milijara i 500 metra. Tu imamo oko 60 sadnica maslina, buža, bjelica i pendolino. I kako što vidite sam jako zadovoljan ove godine sa urodom. Da smo bili skeptični to lito kad je bila ta suša, ali hvala Bogu, kako se kaže tu poslije nas, dobro je rodila. Eko, tu sadnicu gdje sam ja sad, sam posadio prije petli, to je jedna buža i ja očekujem oko 30 kila na ovoj maloj buži. To je ove godine rekord i daj Bože da imamo svake godine takav rod. Mi smo najviše imali problema da startamo, lanjska godina je bila jedna recimo koja je pokazala stvarno najviše. Imali smo veliki napad od pavuna oka, pogotovo najosjetljivije bjelice jer je bilo puno kiše. Puno kiše, puno vlage i vidjelo se u rano proljeće da su odmah pali listovi i nema tu nema ploda, to se zna. Nakon toga došlo je do velikih suša, pogotovo u cvatnji, imali smo velikih problema, velika suša, velike topline i izgorio je cvijet. Ove najosjetljive sorte, normalno one su odmah palo je do 70% ovoga cvijeta, a one malo koji su malo jače, one su malo više recimo izdržale. Kad govorimo na primjer o bjelici koja je recimo autohtona tu koja je jaka, ona ove godine najviše je istradala. A prema recimo Lecino koja je recimo, talijansko uvezena sorta tu recimo ili jedan Frantoio je dosta dobro izdržao.
prema tim velikim vrućinama, kao što su bile velike vrućine, mi bi rekli velike toplini udari, bilo je do 40 stupnjeva, tako da je ova godina jedna prosječno dobra godina, ništa nešto izuzetno što se tiče ulika. Sve je spremno u uljeri Benvenue, čeka se puna berba kada će biti nešto bolji randmani. Da, to je jedan od najsuvremenijih uljara u zadnjih par godina koje su otvorili u Krasici. Osnovana je 2010. godine. Kapacitet uljare je oko 2 tone na sat. Radimo za klijente s ovog područja pretežito i sa recimo okolnih mjesta, sela i tako dalje. Cijele Istre. Maslina i ulje se gleda po grožđu kako je. Masline ove godine su dosta dobre i solidno su rodile, ovisi u pozicijama, ali očekuje se jedna solidna godina. Randmani su niski, to je i normalna stvar u početku, jer nisu još ni zrele, ni masline, ni sve. Zrele su, ali nisu kvalitetno zrele. Problem je u tome što ima puno vlage, puno kiše i to automatski pospješuje u randmanu, jer su pune vode. U Krasici je 12. ožujka 2002. godine utemeljena Hrvatska udruga gradova ekstra djevičanskih maslinovih ulja. Skupštini su pristupili grad Buje, općine na Bujštini i grad Vodnjan. Glavni zadatak članica bio je promicanje maslina i ulja kao simbola mira, suživota, prosperiteta i suradnje maslinara Italije, Španjolske, Portugala, Grčke, Francuske te Tunisa i Maroka. Također, gradovi su se obvezali na širenje mreže diljem hrvatskog Jadrana. Pa evo, to je bilo na inicijativu općina i gradova sa Bujštine, zajedno sa podrškom Istarske županije, sa gradom Vodnjanom, gradom Krkom, u cilju da se razvije i obzirom da smo u ono doba krenuli sa intenzivnijom sadnjom stabala maslina, da se onda osnuje jedna udruga koja će biti interesna u smislu promocije i tog proizvoda, naročito ekstra djevičanskog maslinovog ulja koje je na našem području već u ono doba počelo biti. Danas, skoro 10 godina kasnije, mislim da su rezultati vidljivi, da takva udruga, odnosno takve udruge kojih ima, jer i Zadružni savez Dalmacije je naš pridruženi član, imaju smisla. Po tome mi smo članovi gradova ulja Mediterana, gdje ima 13 država u svemu tome i naša država je u svemu tome i predstavljena u izvršnom odboru, a bit svega je i te udruge gradova ulja Mediterana propagiranje jednog zdravog načina života sa maslinovim uljem, odnosno sa tradicionalnim proizvodima ovih područja. Posjetili smo selo Narduči pokraj Viženade. Razlog našeg posjeta je nova tehnologija u vinskom podrumu obitelji Arman. Obitelj Arman proizvodi pjenušce, dozrijevanje vina u tankovima, takozvana šarmat metoda. To je pjenušac Perla Bianca koji je napravljen od 100% sorte Malvazije. I time smo pristupili malo drugačijom metodom od dosadašnje metode u Istri, proizvodnje pjenušca, gdje svi proizvode klasičnu metodu fermentacije u boci, odnosno šampenu, a mi smo pokrenuli proizvodnju u šarmat tankovima. To je klasičan tank koji služi i za proizvodnju kao i normalnog vina, znači ne pjenušavog, samo će stjenka te bačve puno deblja kako bi izdržala pritisak fermentacije. Za takvu proizvodnju vina znači, treba brati grožđe malo ranije, tako da su šećeri niski, da bi dobili bazno vino nakon prve fermentacije otprilike od 9,5 do 10% alkohola, ali kiseline moraju biti znatno više kako bi izdržale te dvije refermentacije. Nakon obavljene prve fermentacije i sa baznim vinom se pokreće druga refermentacija gdje se u tom slučaju bačva zatvara hermetički, to jest svi CO2 koji se proizvodi ostaje u bačvi i samim time i vino bude pjenušavo. Je li ova godina bila ta? Je, moramo reći da ova godina je bila fantastična za obična mirna vina, ali morali smo pristupiti znači, opet puno ranijoj berbi nego lani kako bi zadržali niske šećere i visoke kiseline. Tako govori Oliver Arman, nositelj ideje. Ne tako davno je završio studij vinarstva u Poreču i naravno želi naprijed nešto za naš kraj novijim.
S tim se složio i glavni investitor, otac Franc. Evo, mi smo jedan dio investirali u bačve i još popratne stvari koje trebaju za tu proizvodnju, ali još je daleko velika investicija da bi nabavili svu ovu punionu, bi trebali ulagati još negdje oko 250.000 eura za pravu punilicu za pjenušce. Jer to je posebna punilica, posebna tehnologija punjenja, ali za sada to dolazi nam iz Italije kamion koji ima kompletnu punilicu na kamionu, to nam odradi u jednom danu i ok. I cjenovno i čak možda i ne isplati se investirati tolike novce u punilicu. Što kaže tržište? Jako smo zadovoljni na tržištu, dobro je prihvaćen proizvod, bez nekog velikog marketinga. Evo, za sad smo zadovoljni. Neizbježna tema kod obitelji Arman je teran. Naime, upravo je njihovo vino povučeno s polica prodavaonica u Sloveniji 2013. godine. Kako je i što će biti? Za sada još status quo. Nadajmo se da će, ako je Europska komisija koja odluči o svemu tomu, da će zadovoljiti i nas i Slovence. Ja još uvijek se nadam, ali malo smo razočarani na sve skupa. To je dosta prepušteno samom sebi, da ne tu i tamo mi iz ministre, članovi ministre, uz predsjednika i sve skupa non stop nešto bockaju. Ja mislim da je bilo to na početku. Europa i županija mogu popustiti, ali Oliver nikada i nikako. Sigurno to ne damo. Mi smo tu blizu granice, štitit ćemo ga od Nardući sve do Pule. Tako da teran ostaje Istrijan i to je to. Na odlasku majka Adriana kaže kako njeni muški rade intenzivno u podrumu, noći im padne lišćeće na zraku 13 hektara vinograda. A kad će godišnji odmori, pitam, kad ih dadne poslodavac, nevolja je u tome što si sam poslodavac i posloprimac. Osamnaest ribara dobilo je potporu za trajnu obustavu ribolovne aktivnosti, a među njima i 4 iz Istre. Za uništavanje koča ukupno je dodijeljeno gotovo 36 milijuna kuna. Agencija za plaćanje u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju je u mjeri trajne obustave ribolovne aktivnosti izdala konačne odluke o dodjeli sredstava za 18 ribara koji su zadovoljili uvjete. Pulski Tehnomont jedan je od 5 odobrenih brodogradilišta rezališta. Ta mjera trajnog uništavanja dijela ribarske flote je počela na način da smo morali kao brodogradilište biti certificirani od Hrvatskog registra brodova za takav način posla. Znači ono što je tu najbitnije je da se na pravilan način zbrinjava opasni otpad kojega na ribarskom plovilu ima dosta. Znači, nakon toga izrađuju se ti reciklažni planovi koje ovjerava Hrvatski registar brodova i tek onda možemo početi sa uništavanjem. Naravno, tu je prisutno i Ministarstvo poljoprivrede koje se želi uvjeriti da li se stvarno radi o brodu koji je, znači identifikacija broda i da budu prisutni kod jedne radnje od 3, a znači to je skidanje visokotlačne pumpe goriva ili skidanje brodske kopče ili skidanje osovine sa broda. Ukupno će biti uništeno 18 plovila, a u Tehnomont se do sad prijavilo njih 14. Pa možda je razlog ili cijena ili način na koji to mi organizirano obavljamo, zato što ćemo to samo uništavanje vršiti sa velikim strojevima, tako da to bude u veoma kratkom roku. Ovdje za uništavanje broda ribari moraju izdvojiti oko 10% od dobivenog iznosa. Sa svom dokumentacijom koja mora biti izrađena i ovjerena za uništavanje broda potrebno je 7 do 10 dana. Po naputku Ministarstva poljoprivrede ribar ima pravo sa broda trajno ukloniti gotovo svu opremu. Znači radi se o ribarskoj mreži, radi se o ribarskom vinču, porivnom stroju, sa kopčom, elektronika sa broda, znači to su radari, GPS-i, radiostanice. Tako da on to može odnijeti zajedno sa brodom, a ono što ostaje mi uništimo na propisani način, naravno uz selektiranje svakog tipa otpada i sa količinama. Ana 1 došla je u Pulski Tehnomont iz Splita. Njezin vlasnik dobio je nešto više od 1.200.000 kuna za njezino umirovljavanje. Pa eto, odlučio sam se zbog toga, ima 2 sina, neće da se bave ribanjem, završili su svoje fakultete, hoće da
da rade svoj posao. Ja sam pred penziju i tako onda sam se odlučio i Brod je već starica Jana zaslužila svoju mirovinu, dosta je odradila svoga posla ovdje, prije toga u Italiji dok je bila. I onda zaslužila i ona mirovinu kao i ja, samo eto da stoji, da se ne razvija, to bi bilo još bolje. Pa slušajte, kako je došlo već sve do manje i manje ribe, šta će to biti dalje, to će se još vidjeti. Ovi lovostaj će pokazati šta, kako je i šta će biti. Biće sve gore i gore. Biće sve gore i gore, brodovi će raditi, neki će vezati se ako dođe do toga. I troškovi su veliki, sve to potrošnja goriva, svega. Jer i da ostaje žive danas sutra prodati brod, neće više niko da ide u ribare i ribarstvo, to više svak hoće željezne brode i tako reći, to je sada baš momentalno ispalo baš najbolje. Starica Ana je u mirovinu. Nakon što se plovilo uništi, ribar je dužan podnijeti Ministarstvu poljoprivrede zahtjev za brisanje povlastice i zahtjev za brisanje iz registra ribarske flote, ribarskog plovila koje je predmet potpore. Nakon toga ribarsko se plovilo trajno briše iz registra bez mogućnosti ponovnog upisa. Gledali ste poljoprivredni magazin Agroistra. Ukoliko imate upita, prijedloga, zanimljivosti, pišite nam na mail agroistra@iska.hr. Vidimo se i sljedeće nedjelje u 18 sati. Lijep pozdrav! Agroistra, poljoprivredni magazin.